Poštovani predsjedniče Sabora, uvažene kolege i kolegice. Jučer su osvanule poruke mržnje i ustaško znakovlje na srušenom spomeniku na brdu Spas iznad Knina. Većina spomenika antifašističkoj borbi podignuta su 60. i 70. godina prošlog stoljeća. Mjesta sjećanja u međuvremenu su najčešće postala mjesta zaborava. Sagrađeni su na lokacijama značajnih historijskih bitaka iz Drugog svjetskog rata i djela su tada vrsnih domaćih kipara i arhitekata. Takav je i spomenik na brdu Spas u Kninu. Betonski obelisk modernističkih linija podignut je 69. godine u slavu poginulih u bici za oslobođenje Knina, koja je trajala oko mjesec dana i završila 4. decembra 44. godine. Partizanske jedinice 8. dalmatinskog korpusa oslobodile su grad, a završetak ove bitke obilježava se i kao dan oslobođenja Dalmacije. Ali je i ključna bila ova bitka za okončanje Drugog svjetskog rata na ovim prostorima. U to ime na brdu Spas iznad grada podignut je spomenik iznimnih dimenzija, visok 25 metara, ali stropoštao se na tlo u godinama nakon 95. kada je organizirano miniran u dnu eksplozivom. Iako je riječ o spomeniku historijske važnosti i od državnog značaja, jedino što je Ministarstvo kulture 2007. godine napravilo jeste da je dalo načelnu suglasnost o njegovoj obnovi. Od tada nije učinjeno ništa. Krajem prošle godine Splitska udruga veterani Domovinskog rata i antifašisti pokrenula je njegovu obnovu. Njihov plan vratiti je srušeni spomenik na listu povijesne kulturne baštine i samim tim obnavljati ga. Kroz program javnih radova grada Knina očišćen je plato oko spomenika kao i sam spomenik. I nije, kao što čujete, dugo trebalo da netko svoju frustriranost i netrpeljivost iskaže na ovakav način. Grad će ovaj slučaj prijaviti nadležnoj policijskoj postaji, očišće se spomenik, ali ono što ostaje jeste spoznaja kako i nakon svih pokušaja u našem društvu nismo uspjeli naučiti nove generacije o pravim vrijednostima i poštovanju. Moramo se kao društvo zabrinuti zbog sve prisutnijeg rasističkog i netolerantnog govora mržnje u javnom diskursu, a usmjeren je prije svega prema Srbima, LGBT populaciji i Romima, kao i zabilježenim fizičkim napadima na pripadnike ovih navedenih skupina, ali i na njihovu imovinu. SDSS nikad nije bio njemi svjedok i nije promatrao samo sa strane. Jasno i nedvosmisleno osudili smo svako nasilje, svaki govor mržnje i ukazali da jedno demokratsko društvo ne smije tolerirati ovakve obrasce ponašanja. Javni dužnosnici i političari prvi su pozvani da odgovorno ponašanje kreiranjem javnih politika. Ne možemo dozvoliti da ljudi, pogotovo mladi, prihvaćaju ovakve društvene pojave i da na njih nitko ne reagira. Kome u 2020. su upućene ovakve poruke? Da li učenicima srpske nacionalnosti koji na državnim natjecanjima osvajaju prva mjesta iz hrvatskog jezika? Da li mojim Kninjanima koji zbog ovakve društvene klime iseljavaju u druge zemlje? I nije ovo, drage kolege i kolegice, raspirivanje mržnje i podizanje tenzija. Ovo je poziv da ne okrećemo glavu i da govorimo o tome što je društveno neprihvatljivo i da usprkos razlikama mi smo ljudi koji zajedno žive i zajedno se moramo zalagati da se zaustavi revizija prošlosti i da doprinesemo stvaranju kulture mira i sjećanja. Hvala. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Ja sam ranije rekao da ću o ozbiljnim političkim temama govoriti onako i onoliko koliko bude trebalo da se sve bitno kaže. A ne vidim bitniju političku temu od Srpske pravoslavne crkve iz nekoliko razloga. Prvo, ona je u zadnjih 100 godina najpodmukliji i najuporniji neprijatelj hrvatskog naroda i u tih 100 godina niko nam nije toliko zla i štete nanio kao Srpska pravoslavna crkva, a nažalost javnost o tome malo zna, a hrvatska politika još manje. Ja sam prošli put govorio nešto, posebno o ugovoru koji je prije 18 godina ondašnji premijer Ivica Račan
u ime hrvatske Vlade potpisao sa Srpskom pravoslavnom crkvom. I izazvalo je to dosta pažnje. Posebno su mi zanimljiva dva pisma, nažalost nemam vremena pročitati ih ovdje, gdje me ljudi pitaju vjerujem li ja zaista da je puko neznanje jedini razlog potpisu tog ugovora, ne radi li se tu uz neznanje, pomalo i o zloj namjeri, sa okusom veleizdaje. Rekao sam, kad hrvatska politika procijeni da je problem Srpske pravoslavne crkve značaja, neka institucije sustava urade svoj posao. A ja ću se sada zahvaliti dvojici hrvatskih povjesničara koji su mi poslali jedan vrlo značajan dokument i pročitati nešto iz njega. Zahvalit ću se Stjepanu Lozi i Stipi Piliću koji su mi dali takozvani Dankelmanov ili Valerijanov memorandum. To je memorandum koji je nastao odmah pri početku prvog, odnosno drugog svjetskog rata u Hrvatskoj. Dakle, kad je Hitler razorio Jugoslaviju, hrvatski nacionalisti reagiraju na jedan način, osnivaju svoju državu, srpski nacionalisti reagiraju na dva načina. Nedić, čisti kvisling, odnosno Aćimović prije njega, vezano uz Njemačku, osniva srbijansku vladu, a Draža Mihajlović se veže na izbjegličku vladu u Londonu. Međutim, Srpska pravoslavna crkva i ostaci Crne ruke rade posebno. Paralelno rade dva memoranduma. Jedan je memorandum Stevana Moljevića o homogenoj Srbiji, koji predviđa veliku Srbiju na način da se pokolju Hrvati, da se pokolju muslimani u Bosni i Hercegovini, čitavoj Bosni i Hercegovini i na 80% teritorija Hrvatske. A usput će ga Srpska pravoslavna crkva podržati na način da će 14 dana su raspravljali u komitetu laži, da smisle najbolje i najuvjerljivije laži i da ih pošalju Europi. Prvo su ih poslali Dankelmanu, njemačkom vojnom zapovjedniku u Beograd, a nakon toga to isto šalju po cijelom svijetu. I zanimljivo, kako sam opisivao prošli put zločine srpske vojske u Drugom Balkanskom ratu nad muslimanima i nad Albancima, to pripisuju i još groznije zločine pripisuju Hrvatima i hrvatskoj vojsci u ovome ratu. Dakle, u ovom memorandumu, kome je ime uvaženi povjesničar Lozo ispravno izmijenio, on se ne zove Dankelmanov, nego Valerijanov, po Valerijanu koji ga je napisao. Zapravo ga nije Valerijan napisao, nego izvjesni Pero Slijepčević, ali Valerijan je potpisao. Tu stoje nevjerojatne stvari. Ako se sjećate kad sam opisivao zločin nad Hrvatima 27.7. u Srbiji, to je isto opisano ovdje, ali pazite na kakav način. Dokazao sam, nitko me nije demantirao, da je samo 10 hrvatskih domobrana bilo za vrijeme tog masakra i pokolja nad hrvatskim nedužnim stanovništvom, a Srpska pravoslavna crkva u ovome, ovo ću u 150 primjeraka kopirati, svima vam podijeliti. Piše kako je došlo 600 ustaša i u jednome danu zaklalo 3000 Srba i nakon toga su poklali sve Srbe u Lapcu. A u izvješću o popisu stanovništva 48. godine stoji da u Lapcu ima 10.099 Srba, a samo 143 Hrvata, a prije rata bilo Hrvata oko 2000. Ista stvar je za Glinu, ista stvar je za Gospić. Dakle, ta Srpska pravoslavna crkva, toliko privilegirana kod nas, i ne samo Srpska pravoslavna crkva, nego i srpska manjina u hrvatskoj državi, to za posljedicu ima jedno divljanje od strane Srbije, jer oni ne znaju biti zahvalni na tome. Ovo što Hrvati u Vojvodini doživljavaju, to je samo zbog naše popustljivosti prema srpskoj manjini i Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Hvala u Hrvatskoj, a mi da smo pravi sabor, mi bi sazvali izvanrednu sjednicu i vladi naredili da povuče Hrvatsku. Kolega Prkačin, hvala vam lijepo, vrijeme je isteklo.